Zdravo svima i dobrodošli u Popravi sam. U ovom videu vidjet ćete kako da zamijenite prednje amortizere. Pa počnimo. Prvo osigurajte vozilo da se ne pomjera naprijed ili nazad, jer to može biti jako opasno kada je auto na dizalici. Zatim olabavite šarafe na točku. Postavite dizalicu na mjestu predviđenom za podizanje auta. Podignite auto i postavite nosače na jačim mjestima ispod vozila. Sada polako spustite automobil kako bi se oslonio na njih. Ukoliko nemate fabričke nosače, uvijek možete iskoristiti panj ili grede, ali budite vrlo pažljivi. I uklonite šarafe kao i točak. Točak iskoristite kao dodatnu sigurnost i stavite ga ispod vozila. Idemo dalje. Sada uklonite sva crijeva i kablove koji su zakačeni za amortizer. I okrenite točak kako biste imali bolji pristup. Sve šarafe kao i dijelove koje treba da razdvojite dobro natopite VD-om ili sličnim sredstvom kako biste ih lakše skinuli. Sada sa ključem 15 otpustite šaraf koji povezuje donji dio amortizera sa točkom. Sljedeći dio koji treba da razmontirate jeste stabilizator koji je povezan sa balans štanglom. Sa jedne strane stavite ključ 14, a sa druge gedorom i ključem 15 odšarafite maticu. I ostaje još jedan šaraf da se skine koji povezuje rame sa točkom. Da biste izvadili rame, plinom lagano raširite ove mengele. Donji dio točka malo gurnite kao unutra kako biste dobili pravi ugao i kako bi rame izašlo napolje. Sada možete u potpunosti ukloniti šaraf koji povezuje amortizer. I kao što vidite, na njemu su tragovi lijepka za šarafe, koji ćemo kasnije staviti. Gumenim maljem lagano udarajte u sastav točke amortizera kako biste ih razdvojili. Prije nego što ih u potpunosti razdvojite, pričvrstite točak kako se ne bi opustio i izvukao polosovinu napolje. Sada možete da uklonite 3 matice koje povezuju gornji dio amortizera. Posljednju maticu nemojte skinuti do kraja, uhvatite jednom rukom amortizer, a drugom je odvrnite. I uklonite ga. Kada izvadite amortizer, stavite ga pored novog i dobro ga uporedite da biste bili sigurni da ste kupili pravi dio. Dobro uporedite sve rupe i oblik amortizera. U narednom videu vidjet ćete kako smo rastavili amortizer, skinuli šolju kao i ostale dijelove, tako da obavezno zapratite naš kanal pritiskom na crveno dugme ispod videa kako ga ne biste propustili. Sada ćemo namontirati novi amortizer tako što ćemo prvo ostaviti gornji dio. I rukom do pola zavrnuti matice. I nakon toga gurnuti amortizer u ležište. Također ubacite i rame. I dizalicom koju ćete postaviti ispod ramena, polako podižite točak i ubacujte amortizer. Ne zaboravite da centrirate ovaj dio koji mora proći tačno kroz otvor.
i podižite točak dok se ovaj otvor potpuno ne izjednači. Za sve šarafe koji se nalaze na sistemu oslanjanja, obavezno koristite lijepak za šarafe jer oni trpe mnogo vibracije, a on će ih osigurati od odvrćenja. Sada šaraf zavrnite rukom. I šaraf i maticu koje drže rame dobro zategnite. I povežite stabilizator sa balans štanglom. Ovaj novi stabilizator je malo drugačiji, pa ćemo koristiti imbus ključ i ključ 14 da bismo ga zategli. Sada zategnite glavni šaraf amortizera i matice koje se nalaze na gornjem dijelu. Za svaki šaraf koji se nalazi na vašem vozilu postoje tačne specifikacije koliko bi on trebao bude jako zategnut, tako da koliko je god to moguće koristite moment ključ kako biste bili sigurni da su šarafi pravilno zategnuti. I to bi bilo to. Vidjeli ste da zamjena amortizera uopšte nije teška kao što se to vama čini. A vožnja sa novim amortizerima i stabilizatorima će biti mnogo bezbjednija i udobnija. Nadam se da vam se svidio ovaj video i da je bio koristan. Ako jeste, pritisnite like i obavezno zapratite naš kanal kako biste vidjeli još mnogo korisnih videa koji dolaze. U opisu ovog videa pogledajte alat koji smo koristili, kao i link za video kako da skinete šolju i oprugu sa amortizera. Također nas pratite na Facebooku, Instagramu i obavezno pišite komentare, predloge i kritike kako biste nam pomogli da poboljšamo naša videa. Pozdrav! Popravi sam!